أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sva hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu dželle šanuhu. Salavat i selam donosimo na posljednjeg Allahovog vjerovjesnika i miljenika Muhammeda alejhi selam, na njegovu časnu porodicu, ehli bejt, na njegove vrle vrijedne i uzorite ashabe i na sve istinske mu'mine i mu'minke koji slijede poslanika Muhammeda alejhi selam i čvrsto vjeruju u Allaha dželle šanuhu do sudnjega dana. Čvrsto vjerovati u Allaha dželle šanuhu i njemu robovati, kao i slijediti put poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, za svakoga od nas jeste osnovni životni cilj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim načinom života, svojim ponašanjem, svojim govorom i svojim djelima pokazuje i ukazuje nam kako svako od nas treba živjeti i na koji način. On je nama muslimanima, vjernicima, svima primjer. A uzor upravo treba da nam bude poslanik Muhammed alejhi selam. Jer kako kaže uzvišeni Allah dželle šanuhu, mi smo te Muhammede poslali kao milost svim svjetovima. A mi se trebamo zapitati kako ćemo dostići tu milost, kako ćemo je osjetiti. Jedini način jeste da slijedimo poslanika Muhammeda alejhi selam i da slijedimo njegov sunnet. Islam svakako od svakog muslimana ponaosob traži da bude vrijedan i koristan član svoje zajednice. Pored toga što svako od nas treba da misli i da pazi i da čuva svoju vjeru i svoj din i svoj iman i da se trudi da on iz dana u dan bude što veći i bolji i da iz dana u dan budemo što bliži uzvišenom Allahu dželle šanuhu i da ga budemo što više svjesni, kao i to da naša duhovna snaga bude veća. Mi se trebamo, a i primjer nam je poslanik Muhammed alejhi selam, mi se trebamo posvetiti i onoj drugoj strani, a to je fizička snaga. Fizička snaga koja je i u životu poslanika alejhi selam i u životu ashaba bila od velike važnosti i oni su tome pridodavali veliki, veliki značaj. U tom kontekstu možemo se svakako osvrnuti i na određene dijelove poslanikovog alejhi selam života. Kada se on u jednom dijelu se spominje da se on utrkivao sa svojom suprugom Aishom radijallahu anha, da se hrvao sa Rukanom radijallahu anhu kako bi ga na kraju privolio u islam. Da je također podstrekivao ashabe da se bave i da vježbaju streljaštvo i plivanje, kao i to da je dopustio Abesincima da se igraju sa kopljima u njegovom mesdžidu. Islam je sveobuhvatan način života i svakoga od nas podstiče da se bavi i fizičkim aktivnostima. Sve to nam govori da su poslanik alejhi selam i ashabi bili u velikoj fizičkoj spremnosti. A razlog zbog čega su bili u fizičkoj spremnosti jeste i to da je njihov način života iziskivao velike, velike fizičke napore. Danas su mladi ti koji ovaj segment poslanikovog alejhi selam života, ovaj segment poslanikovog alejhi selam bavljenja fizičkim aktivnostima uzimaju kao argument, kao argument za bavljenje raznim sportovima danas. I to je svakako jedan pohvalan trend koji je zavladao danas među našom omladinom. Dakle,
Mi, kada gledamo cjelokupan život poslanika, alejhi selam, on je u potpunosti ispunjen. Ispunjen stvarima i onim materijalnim, a i onim vjerskim. Mi se znamo da poslanik, alejhi selam, govori da trebamo iskoristiti pet stvari prije nego što dođe drugih pet. I to je nama dosta poznat hadis kojeg često citiramo i kojeg često slušamo. Između ostalog, poslanik alejhi selam u tome hadisu kaže da iskoristimo mladost prije starosti, da iskoristimo slobodno vrijeme prije zauzetosti. Nesumnjivo je da je vrijeme jako bitno. Jako bitno u životu svakog čovjeka, a pogotovo muslimana i vjernika. I vjernik svakako treba cijeniti ono sa čime se uzvišeni Allah dželešanuhu zaklinje. A mi znamo da se uzvišeni u Kur'anu zaklinje vremenom i govori tako mi vremena. Dakle, ovdje mi možemo iz konteksta što se uzvišeni Allah dželešanuhu zaklinje vremenom, možemo vidjeti koliko je u stvari vrijeme jako, jako važno i bitno. Isto tako, poslanik alejhi selam u ovome hadisu kaže da iskoristimo mladost prije starosti. Mladost, u mladosti mi nemamo puno slobodnog vremena, jer ono je u potpunosti iskorišteno, možda nekad na neke manje bitne stvari u životu, a više za one stvari koje su trenutne i koje su prolazne i koje donose samo trenutnu sreću čovjeku. Dok u starosti mi imamo dosta slobodnog vremena i u starosti možemo dosta razmišljati o onim stvarima koje su nas prije možda manje interesovale. U ovom smislu to je vjera i to je praktikovanje ove naše vjere. Dakle, dosta je vrijedno i vrijednije kada u mladosti, kada imamo jako malo slobodnog vremena, kada imamo dosta vremena za one druge stvari koje nisu vjerske, da iskoristimo ih u pokornosti Allahu dželašanuhu i robovanju njemu. Jer znamo da je namaz mladića vrijedniji i bolji i da je on, kako se kaže, poredi se, da je on kao svjetiljka u noći. Dakle, svakako da mi trebamo misliti i na naše vrijeme u mladosti, a i vrijeme u starosti. U toku je mjesec Ramazan. Mjesec koji je vrijedniji od drugih mjeseci. Čije je vrijeme vrijednije od drugih vremena. U njemu imamo noć koja je vrijednija i bolja od hiljadu mjeseci, kako uzvišeni kaže. I vjernik u tome smislu treba spremno da dočeka te mubarek dane, da ih sa nestrpljenjem iščekuje, kao što su ih ashabi radijallahu anhum dočekivali i kao što su se oni godinu dana prije pripremali za taj časni mjesec i vrijeme u njemu. Svakako da je u tome mjesecu naše tijelo izloženo velikim naporima. I s tim u vezi naše tijelo treba u tome mjesecu biti jako, kako bi bilo otporno, imuno na sve one poteškoće sa kojim će se susresti u mjesecu Ramazanu. Naravno da fizička snaga jeste samo jedan dio, dok je drugi dio naša vjera, snaga naše vjere. Poslanik alejhi selam kaže: jak vjernik,
je bolji i draži Allahu Đalešanuhu od slabog vjernika, a u obojici je dobro. Jak vjernik je onaj koji u mjesecu Ramazanu dostigne i sustigne Allahu Đalešanuhu milost, zasluži je, oprost. Jak je vjernik onaj koji u mjesecu Ramazanu čini dobra djela, klanja namaz u džematu, uči Kur'an, to je jak vjernik i koji će na kraju ispuniti sve ono što se od njega traži u ovome mjesecu, a i poslije mjeseca Ramazana.